Dobar dan i dobrodošli na kanal. S ovim biskvitom možete praviti tortu koju želite. Vrlo jednostavno i ukusno. Za 10 minuta sve u rerni. Pratite u nastavku postupak pripreme. U posudu dodati 3 jajeta. 200 grama šećera, sve dobro umutiti. Dodati 100 ml ulja i 200 ml mlijeka, 1 vanilin šećer i koricu limuna. Tristo grama brašna, 1 prašak za pecivo, lagano sve promiješati. Pedeset grama grožđica natopiti prethodno u mlaku vodu da omekšaju i pomiješati sa smjesom. Smjesa za biskvit je spremna. Vruć kalup za kuglov premazati puterom i posuti brašnom. Ovako nam se kuglov neće lijepiti. Rasporediti pola smjesi. U ostatak smjesi dodati 2 kašike kakaa. Kolač pečemo u dobro zagrijanoj rerni na 180 stepeni 40 minuta. Nakon toga provjerite čačkalcom da li se lijepi, da li je pečen. Dodatno još ovako izbockati kuglov. Odvojiti rubove kuglofa ukoliko su se zalijepili.
Doruč kuglof prekriti čistom krpom kako bi se lakše odvojio od kalupa. Za to vrijeme pripremamo zaljev. 200 ml mlijeka. Zagrijati sa 1 kašikom kakaa. Dvije kašike šećera. Provjeriti da li se kuglof može odvojiti. Ponovo vratiti u kalup i zaliti vrućim zaljevom. Sad kolač ostaviti da se ohladi. Za 15 minuta prebaciti na tacnu. Kuglof preliti sa 100 g rastopljene čokolade za kuhanje i 2 kašike ulja. Kolač ostavite u frižider da se ohladi, da se čokolada stegne. Pokazat ću vam kraj. Ovako izgleda, obavezno probajte. Pišite mi komentare kako vam se dopada. I ne zaboravite pretplatiti se na kanal. Puno pozdrava!